Što se ocjene kvalitete rada tiče, čak 77,4% ispitanih uopće nije zadovoljno ili nije zadovoljno radom Hrvatske gospodarske komore, što navodi na zaključak da HGK nikako ne bi opstala u ovom obliku da nema obvezne članarine. Ovo istraživanje je važno jer je dokazalo ono na što upozoravamo već dugo, a to je da poduzetnici koji su članovi ove institucije i financiraju je, nemaju osjećaj da je ona koristi u poslovanju, nego služi samoj sebi. Služi stranci koja je na vlasti da zadrži moć, da ovu instituciju koristi za zapošljavanje podobnih na visoke funkcije i dobro plaćena radna mjesta. 86,8% onih koji plaćaju članarinu HGK smatra da članstvo ne bi trebalo biti obvezno. Ovako visok postotak nezadovoljstva radom jedne institucije ni u kojem sustavu ili državi ne bi mogao biti toleriran, osim ako ta institucija služi vladajućima, a ne onima koji je financiraju. Propala. I takvi nezdravi subjekti propadaju svugdje u svijetu, osim u zemlji koja na umjetan način i to silom štiti i održava sustav u kojeg građani više nemaju povjerenja. I ako se takav sustav ne mijenja, veliko nezadovoljstvo i nepovjerenje građana i u institucije mogu postati vrlo, vrlo ozbiljan društveni problem koji će uzrokovati i društveni slom. Stoga mi ne možemo mirno sjediti i gledati kako se institucije urušavaju jedna po jedna. Mi tražimo brze i efikasne promjene sad i odmah, a ne za nekoliko mjeseci i možda kao što nam to poručuje premijer. Također smatramo da situacija sa Hrvatskom obrtničkom komorom nije bitno drugačija, iako nemamo ovako istraživanje kao što to imamo za Hrvatsku gospodarsku komoru. Je članstvo Hrvatske u Europskoj uniji izuzetno važno i izuzetno dobro. Puno je bolje da budete u društvu dobrih nego da ne budete u tom društvu. Jednako tako vjerujemo da uopće Europsku uniju proces nije završen, da taj proces treba razvijati. Ali kad već o tome govorim, zgodno je vidjeti kako Europa čita i kako Europa misli o komorskom sustavu. Dakle, nije komorski sustav od jučer. Sve analize koje su napravljene su pokazale na činjenicu da je dobrovoljni komorski sustav agilniji, brži, spretniji, inovativniji i u svom radu i u zastupanju interesa poduzetnika, interesa pojedinaca. To je logično. Jer kao što su poduzetnici, dakle, i firme i obrtnici na tržištu, kod nas su oni prisiljeni plaćati članarinu, ali kad bi bili u jednom dobrovoljnom sustavu, oni bi mogli zaista utjecati puno više da komore u svom djelovanju više služe njima, ali jednako tako komore bi onda bile prisiljene zaista pružati usluge, jer su to usluge koje neko želi platiti.